Rekao sam danas da je Binance napravio veliki potez kad je u pitanju transparentnost, otvorenost, iskrenost prema svima koji su na toj mjenjačnici. Rekao sam da su objavili za pet svojih velikih iz top pet, međutim radi se o top šest i sad ćemo u ovom videu kratko u kost da vidimo o čemu se radi i onda ćemo pokazati još neke stvari, još neke sitne novosti kad su mjenjačnice u pitanju. Odmah u kost Binance, znači Cizi Binance je na Twitteru objavio koliko oni na stanju imaju samo od ovih top 6 koji su im najveći koliko točno imaju na raspolaganju, nema skrivanja da se nikad nje, ne bi dogodilo kao FTX, da ljudi misle da oni zaista imaju na svom balansu neka sredstva, a u biti sredstva su sva već bila vani i jedino što su ljudi imali bile su brojke kad se logiraju na account, a evo skoliko toga Binance raspolaže. Zastrašujući podaci, pozitivno mislim zastrašujući, kad pogledate 475 tisuća bitcoina, 4, 1,8 milijona Ethereum-a, 17,6 milijardi USDT-a, znači 17,6 milijardi, 21,7 milijardi BUSD, 60, 601 milijon USDC i 58 milijona BNB-a strašne, strašne brojke i jednostavno jedan veliki, veliki naklon za ovaj potez u kojem su javno objavili od A do Ž što to oni imaju na stanju i koliko su jaki, koliko su stabilni. Respekt. Što još imamo kad je u pitanju ko je koliko jak, ko je koliko stabilan, kriptomat je povukao jedan veliki potez i od mene imaju naklon za to što su povukli. Svi Ljudi koji imaju nalog na kriptomatu dobili su e-mail, kriptomat je zbog cijele ove situacije stopirao kriptomat Earn, ne žele riskirati sa novcem svojih korisnika. Isti trend su povukli sav novac gdje ga drže kod svih partnera kod kojih su radili a, kod kojih su radili taj novac da bi jednostavno sa tim novcem mogli isplatiti tu kamatu svaki tjedan 2%, 3%, 5%, 5% neke 10, 11% godišnje su iznosile samo zato jer držite svoja sredstva na kriptomatu i sada su to stopirali jer žele garantirati 100% sigurnost svim svojim korisnicima da je novac na kriptomatu, da nije nigdje sa strane, da je tu. I povukli su strašno velik potez, stopirali su suradnje sa svima sa strane, povukli sva svoja sredstva nazad i sada trenutno stoje nikad bolje. Situacija na kripto tržištu nikad gora, oni stoje nikad bolje. Tako da, moj respekt za ovaj veliki potez prema njima i naravno respekt za veliku suradnju koju smo napravili za nagradnu igru gdje ćemo nekome od vas dati 10.000 eura. To je naša ciljana nagrada, možda će biti malo više, možda malo niže, ali svakako kako niste, pogledajte video o čemu se radi, link za sudjelovanje u ovoj nagradnoj igri nalazi vam se u opisu ovog videa a mi se vidimo uskoro